Elmer, šareni slon. Napisao i ilustrirao David McKee. Bilo jednom jedno krdo slonova. I u tom krdu je bilo slonova mladih, slonova starih, slonova visokih, debelih i mršavih. Bilo je slonova ovakvih i onakvih. Iako su se međusobno razlikovali, svi su bili sretni. Svi su bili jednake boje. Svi, u stvari, osim Elmera. Elmer je bio drugačiji. Elmer je bio sačinjen od živopisnih krpica. Elmer je bio žut i naranđast i crven i ružičast i ljubičast i plav i zelen i crn i bijel. Elmer zaista nije bio uobičajeni slonovske boje. Nije ni čudo što se svim slonovima neobično sviđao. Rado su se s njime šalili, ali i Elmer sa njima. Ako bi se odnekud začuo smijeh, bilo je sasvim sigurno da je Elmer u blizini. Jedne noći Elmer nije mogao zaspati. Razmišljao je o tome kako mu je zapravo dosadilo da bude drugačiji. Ko je još čuo za šarenog slona od krpica? Mislio je. Nije ni čudo što mi se svi smiju. Rano ujutro, dok su drugi slonovi još napola spavali, Elmer se neopazice udaljio. Putem kroz džunglu je susreo razne životinje. Životinje su ga, kao i uvijek, ljubazno pozdravljale. Dobro jutro, Elmere! A on im je sa osmijehom odzdravljao. Dobro jutro! Elmer je hodao i hodao i napokon našao ono što je tražio. Veliki grm pun bobica slonovske boje. Dograbio ga je surlom i tako snažno protresao da su sve bobice popadale na zemlju. Kad je zemlja bila prekrivena bobicama, Elmer je legao i valjao se po njima gore, dole, lijevo i desno. Zatim je zgrabio bobice i sav se njima natrljao. Tako da na kraju nije ostalo ni traga žutog, ili naranđastog, ili crvenog, ili ružičastog, ili ljubičastog, ili plavog, ili zelenog, ili crnog, ili bijelog. Kad je završio, Elmer je bio upravo takav kakav je i svaki drugi slon. Zadovoljno se uputio prema svome krdu. Putem je i opet susreo razne životinje. Svi su ga redom pozdravljali. Dobro jutro, slaniću! I Elmer se smješkao i odzdravljao. Dobro jutro! Oh, kako je bio sretan što ga nisu prepoznali! Kad se Elmer vratio svom krdu, slonovi su ostali mirni i tihi. Nisu ni primijetile kada se ušunjao među njih. Nakon nekog vremena, Elmer je osjetio da nešto nije u redu. Ali šta? Osvrnuo se oko sebe. Bila je to još uvijek ista dobra stara džungla. Isto bistro nebo. Isti kišni oblak koji s vremena na vrijeme doplovi. I još uvijek isti stari slonovi. Elmer ih je dugo promatrao. Slonovi se nisu micali. Elmer ih nikada prije nije vidio tako ozbiljne. Što ih je više gledao tako ozbiljne, šutljive i nepomične, to mu se sve više smijelo. Napokon se više nije mogao suzdržati. Podigao je surlu i zatrubio na sav glas. Slonovi su od silnog iznenađenja poskočili i popadali na sve strane. Šta ovo bi? Trubili su. Zatim su spazili Elmera, koji se grohotom smijao. Elmer, rekoše. Sigurno je to bio Elmer. Uskliknuli su slonovi i počeli su se i oni smijati kao nikada do tada. Međutim, kada su se svi do suza nasmijali, počela je padati kiša. Isprala je Elmerovu slonovsku boju i opet su se pokazale one njegove stare šarene boje. Slonovi su se i nadalje smijali, pa i onda kad je Elmer bio već sasvim opran. "Oho, Elmere," oglasio se stari slon, "već si nas nekoliko puta uspio prevariti, ali nikada kao danas. Nije ti trebalo dugo da pokažeš svoju pravu boju." "Taj dan moramo od sada slaviti svake godine," dodao je drugi slon. "Neka to bude Elmerov dan. Na taj ćemo se dan svi mi šareno obojiti, a Elmer neka bude takav kakvi su obični slonovi." I upravo se tako slonovi sada ponašaju. Na Elmerov se dan svi oboje šareno. Ako slučajno baš tada sretneš slona sasvim obične slonovske boje, onda znaj da je to sigurno Elmer. Kraj. Hvala vam što ste čitali sa nama. Nemojte zaboraviti da kliknite like i pretplati me kako biste mogli biti obaviješteni o novim pričama kada ih objavimo. Ćao, klinci!